Pozdrav svima vama besmrtnim dušama koje trenutno prebivate u ovim prolaznim materijalnim tijelima. Tema predavanja danas jest, koja je tema? Tema je Vuk dlaku mijenja, ali čud upitnik. Pročitat ću stih iz Bhagavad Gita, poglavlje 16. Naslov poglavlja je Božanska i demonska priroda, stih broj 5. Daivi sampad vimoksha ya nibanda yasurima ta mashu cha sampadam daivim abijato si pandava. Prijevod: transcendentalne odlike, kaže Krišna Arjuni, transcendentalne odlike vode k oslobođenju, a demonske odlike uzrokuju ropstvo. O Panduov sine, ne brini jer si se rodio s božanskim odlikama. Smisao Šrila Prabhupade. Pročitat ću još jedan put. 16. poglavlje Bhagavad Gita, stih broj 5. Prijevod: transcendentalne odlike vode ka oslobođenju, a demonske odlike uzrokuju ropstvo. O Panduov sine, ne brini jer si se rodio s božanskim odlikama. Smisao: gospodin Krišna je ohrabrio Arjunu rekavši mu da se nije rodio s demonskim osobinama. Njegovo sudjelovanje u borbi nije bilo demonsko jer je razmišljao o razlozima za i protiv. Razmišljao je treba li ubiti ugledne osobe kao što su Bišma i Drona i zato nije djelovao pod utjecajem srdžbe, lažna ugleda ili grubosti. Stoga nije imao demonske odlike, kaže Prabhupada. Smatra se da kšatrija, ratnik, odapinjući strijele na neprijatelja, postupa transcendentalno, a ostavljajući takvu dužnost djeluje demonski. Tako Arjuna nije imao razloga za žaljenje. Onaj tko slijedi načela propisana za različite redove života nalazi se na transcendentalnoj razini, kaže Prabhupada. Onaj tko sjedi na čela propisana za različite redove života nalazi se na transcendentalnoj razini. Još jedan put stih 16. poglavlje Bhagavad Gita, stih 5. Transcendentalne odlike vode k oslobođenju, a demonske odlike uzrokuju ropstvo. O Panduov sine, ne brini jer si se rodio s božanskim odlikama. Pročitat ću i stih 6. O pritin sine, kaže Krišna, u ovom svijetu postoje dvije vrste stvorenih bića. Jedna se nazivaju božanskim, a druga demonskim. Već sam ti opširno opisao božanske odlike, sada počuj o demonskim. Smisao: nakon što je uvjerio Arjunu da se rodio s božanskim odlikama, gospodin Krišna opisuje demonske odlike. U ovom svijetu postoje dvije vrste uvjetovanih živih bića. Bića rođena s božanskim odlikama vode regulirani život. To znači da slijede naredbe spisa i autoriteta. Dužnosti se trebaju obavljati u svjetlu vjerodostojnih spisa. Taj se mentalitet naziva božanskim. Ono što je bitno za razumjeti jest da Veda na sanskritu znači znanje, stoga kada se govori o slijeđenju spisa, zapravo se govori o slijeđenju znanja. Svatko u ovom materijalnom svijetu zna da je bolje djelovati u znanju nego u neznanju. Naravno, različiti ljudi na različite načine interpretiraju što je to znanje, a što je neznanje. To je sad već jedna druga tema. Međutim, u svakom slučaju, svatko razumije da je bolje djelovati u znanju. Međutim, znanje koje je predstavljeno u Vedama je krajnje superiorno znanje, napokon transcendentalno znanje. Naravno, Vede imaju različite teme i različite odjeljke. U nekim dijelovima Veda se govori o nekim aspektima znanja koji su
povezani s ovom materijalnom energijom na način da, recimo, govori o medicini, o ratovanju, o glazbi. Međutim, kulminacija je sveg znanja, kaže Šrimad Bhagavatam, pa čak i tog takozvanog materijalnog znanja, jeste zapravo u dostizanju transcendentalnog znanja. Tako da, kada govorimo o znanju, bilo materijalnom, bilo duhovnom, cilj sveg znanja je zapravo duhovno znanje, odnosno duhovni cilj. U krajnjoj liniji, ljubav prema Bogu, svevišnjoj božanskoj osobi. I to se znanje ostvaruje kroz odlike, kroz razvijanje divnih odlika. Napokon, ovo poglavlje Bhagavad Gita koje se zove božanska i demonska priroda govori o različitim odlikama. Neki ljudi su jako drski, bahati, jako ispunjeni mržnjom, zavišću, zlobom, pohlepom, požudom. S druge strane, postoje ljudi koji su oslobođeni takvih nižih stanja svjesnosti i čija su srca ispunjena duhovnim odlikama. I ona osoba koja se bavi duhovnim životom uistinu ima cilj za razvijanje tih duhovnih odlika kako bi u tom zdravom stanju svjesnosti mogla pravilno pristupiti ne samo ovom duhovnom znanju, već i duhovnom svijetu. Zapravo nema razlike. Ona osoba koja djeluje u duhovnom znanju, koja ima duhovne odlike, već je u duhovnom svijetu. Dok ona osoba koja ima materijalne odlike, koliko god da imala široko znanje o raznim materijalnim znanostima, ako nema duhovne odlike, ako nema razumijevanja duhovnog znanja, zapravo djeluje unutar ovog materijalnog svijeta na način koji i nije nešto konstruktivan, koji je vrlo često destruktivan. Isto tako, takva se osoba jako poistovjećuje sa svojim prolaznim materijalnim tijelom, ne shvaćajući, ne prepoznajući da zapravo istinski identitet je duhovan, ne prepoznajući da je jastvo, naše istinsko ja, besmrtno duhovno ja. Svi smo mi besmrtna duhovna bića koja se trenutno nalazimo u ovim prolaznim materijalnim tijelima. Tako da, odlike su presudne. Ako netko zaista želi steći transcendentalno znanje, ako netko zaista želi iskoristiti puni potencijal ovog rijetkog ljudskog oblika života, onda se preporuča da živi život znanja. Veda na sanskritu, da ponovim, znači znanje. Stoga ona osoba koja slijedi vede, koja pokušava shvatiti vedske upute, zapravo živi život znanja. Život neznanja je život mraka, pomračenosti, pomračene svjesnosti i nije potrebno previše filozofirati ili biti nešto pretjerano mudar da bi osoba shvatila da svi problemi zapravo dolaze zbog pomračene svjesnosti. Bilo da se radi o ratovima, nasilju, poplavama ili nekim pandemijama, nestašicama hrane itd. Kakav god problem da se događa unutar ove materijalne dimenzije postojanja, ponajprije se događa zbog pomračene svjesnosti. Jer kad je ljudsko biće u pomračenom stanju svjesnosti, onda jednostavno nije svjesno. To znači pomračenje svjesnosti. Nije svjesno da sve ono što čini će mu se vratiti. Kako kaže na engleskom ta izreka, what goes around comes around. U prijevodu, nekom slobodnijem prijevodu, ono što se događa oko nas doći će i do nas. Tako da čovjek nije svjestan da u tom pomračenom stanju svjesnosti, da ako, na primjer, ako je okrutan prema drugim živim bićima, prirodno će se takvo raspoloženje, takvo ozračje vrlo brzo početi očitovati i u ljudskom društvu, što napokon možemo vrlo zorno vidjeti trenutno stanje u svijetu, dakle, kakvo jeste. I ljudi se pitaju zašto se to događa. Postoje razna objašnjenja. Neki, naravno, vide problem u ljudima koji su na pozicijama moći, a nisu za to možda kvalificirani. Međutim, s druge strane, onaj tko zaista zna znanje, shvaća da tsunami karmičkih reakcija donosi, dakle, svoju priču
I taj tsunami znači da je to jako, jako moćan, debel, velik val i te karmičke reakcije mogu biti dostavljene kroz razno razne poštare, dostavljače, službe, službe dostave. I to je u redu prepoznati da taj dostavljač nekih ružnih karmičkih reakcija baš ne igra slavnu ulogu. Međutim, mudra, inteligentna, učena osoba razumije da zapravo postoji dublji uzrok svega toga. Dan je primjer bambusa. Bambus se može, dakle, doticati, kako se to kaže, ono trenje se stvara kada se tare bambus jedan od drugi, onda kroz to trenje se može dogoditi iskra vatra i napokon požar koji može zahvatiti cijelu šumu. I ako netko površno promatra razloge požara, shvatit će, aha, tu su neki bambusi koji su izazvali požar. Međutim, postoji vjetar koji zapravo pokreće te bambuse, vjetar karmičkih reakcija i napokon dogodi se požar. To je jedan jako lijep primjer koji sam čuo davnih dana na nekom od predavanja. Dakle, poanta je ako čovjek zaista želi iskoristiti puni potencijal ovog rijetkog ljudskog oblika života, potrebno je razvijati božanske odlike, potrebno je živjeti u znanju, raspitivati se filozofski o smislu života. To su jake riječi, što je to smisao života. Međutim, ona osoba koja zaista pokušava živjeti znanje, koja pokušava živjeti vedske upute, shvaća da je to stvarnost. Dakle, postoje dvije vrste uputa filozofski gledana. Jedne upute su upute, odnosno, pardon, rekao bih, kako se to kaže, komentar i uputa. Naprimjer, ako komentator na televiziji kaže da je rezultat trenutni Hajduk Dinamo 1-1 u nekoj utakmici između derbi utakmica, na primjer, ne, onda je to komentar, drugim riječima, to je jedna kategorija znanja. Međutim, kada sudac kaže da je pao gol ili da je penal ili da si dobio žuti ili crveni karton u igri, onda je to druga kategorija znanja koja je zapravo određena događanja zapravo čini stvarnošću. Tako da vedski tekstovi su jako specifični, zbog čega u usporedbi s ovim primjerom, zato što kada Krišna nešto govori, to postaje stvarnost. Kao na primjer, matičar u uredu za vjenčavanje. Dođu mladi ljudi, žele se vjenčati. I onda matičar kaže, vi ste muž i žena. Dakle, to postaje stvarnost tog trenutka kada ta opunomoćena osoba izjavi tako nešto. Dok netko na ulici to može reći, međutim, to samim tim ne znači da je to stvarnost. To može biti i šala. Međutim, kada to matičar kaže, onda to najčešće nije šala, nego je to stvarnost. Kada sudac Vrhovnog suda donese neku odluku, presudi, onda osoba može zaglaviti u zatvoru. 14, 15, 20 godina. Dakle, kada autorizirana osoba daje neku vrstu izjave, onda ta izjava postaje stvarnost. Tako da, vedski spisi su stvarnost i zbog čega je to tako? Zato što to znanje dolazi od same svevišnje božanske osobe Krišne. I to znanje je opunomoćeno na način da ona osoba koja živi to znanje može prepoznati da je to stvarnost. Dakle, to nije samo nešto onako kao je, nije, pa možeš vjerovati ili ne moraš vjerovati. Ne, poanta je u tome ako zaista čovjek to proučava i pokušava implementirati u svom životu, napokon živjeti odgovorno i živjeti, pokušati živjeti ljubav, zaista nesebično i tako dalje, neke uzvišene ideale i odlike koje su jako, kako bih rekao, cijenjene čak i u današnjem društvu, kao što su samilost, zahvalnost, nesebičnost, odgovornost, pravda, poštenje, ljubav i tako dalje. Puno puta sam izgovorio te riječi. Tako da, ona osoba koja to zaista pokušava živjeti, ona osoba koja pokušava živjeti vedsko znanje, počinje s vremenom razumijevati zapravo to je stvarnost. I ta vrsta percepcije se događa u pročišćenoj svjesnosti. Dakle, potrebno je imati pročišćenu svjesnost do neke mjere da bi osoba mogla razumjeti to znanje, da bi zaista bila oslobođena sumnji, da bi zaista stekla duhovnu percepciju, duhovni uvid tog istog znanja koje se napokon ne razlikuje od transcendencije.
transcendentalna stvarnost je specifična po mnogo čemu. Jedan od principa jest da transcendentalni zvuk se ne razlikuje od transcendentalnog svijeta. Zvuk koji izgovara Krišna ne razlikuje se od Krišne. Zvuk koji izgovara svevišnja božanska osoba Krišna je savršeno znanje. Tako da u onoj mjeri u kojoj mi pokušamo primijeniti to znanje, u toj mjeri će nam se Krišna razotkriti. I to je velika avantura, to je zaista divno. Svatko želi živjeti život avanture, život ushita. Nitko ne želi živjeti život neke učmalosti, rutine. To praktično nije život, to je jako velika dosada. Koliko god da netko imao automobila u garaži, neki nogometaši imaju 5, 6, 7 onih najskupljih automobila u svojoj garaži i onda biraju koji ću danas automobil voziti. Međutim, postoje ljudi koji imaju jako puno novaca, kao na primjer Steve Jobs, kada je bio još tu među nama prisutan, sada je otišao nekamo drugdje. On je, što se tiče odjeće, uvijek imao neke vrlo jednostavne Dolce Vita ili tako neku crnu boju majica. I kada su ga pitali kako to, on je rekao, pa ne moram razmišljati što da obučem danas. Jednostavno čovjek je shvatio da je to jako isprezno. Šta ću se sada baviti time? Obući ću to što imam i ok, bitno da je čisto. Stoga mi je potrebno možda 5 ili 6 komada odjeće. No on je to toliko pojednostavio, zaista zapanjujuće, do te mjere da je praktično imao istu odjeću. I onda nije morao razmišljati, aha, što da obučem sada. Na taj način je svoju inteligenciju mogao apsorbirati u neke druge, vjerojatno korisnije sadržaje. Jako interesantno promišljanje. Dakle, isto tako postoje ljudi koji ne razmišljaju puno o tome kakvu će frizuru nositi na svojoj glavi. Jednom tjedno se obriju i to je to. Mirni su što se toga tiče. Tako da, interesantno je kako zapravo u nekim stanjima svjesnosti, da se tako izrazim, da ne kažem u višim stanjima svjesnosti, ljudi počinju promišljati kako da čim više pojednostavim život, kako da čim manje posjedujem, kako ne bih morao preslagivati te stvari po svojoj sobi ili po svojoj kući. Ona osoba koja nakrca kuću stvarima, što se događa u Americi, postoji taj, vjerojatno i u nekim drugim zemljama, ali postoji taj fenomen kada ljudi više ne znaju kud bi se stvarima, onda kupe još jednu kuću, jer im je žao baciti. Joj, šta ću sada sa ovim, žao mi je baciti. Možda će zatrebati, što je istina, može zatrebati. Ali, i onda počnu nakrcavati u tu drugu kuću stvari, ponekad kupe i treću kuću. I onda moraju pozvati ljude koji će sve to baciti, spaliti mimo njihove jurisdikcije, mimo njihovog gledanja, nadležništva, kako se to kaže. Jer za svaku stvarčicu bi oni vjerojatno komentirali, joj, ne, treba će, ali ovi ljudi koji su van te priče, van okvira, kada dođu, oni su iz njihove perspektive okrutni, oni sve to pobacaju. I napokon takva osoba onda shvati kako je doživjela oslobođenje. Dakle, ovaj materijalni svijet je specifičan. Čovjek se može uvaliti u takva stanja svjesnosti da počinje skupljati, prikupljati stvari. Sada 3-4 automobila, 5. Jedan mobitel nije dosta, kupit će si još jedan, treba mi. I onda kasnije, zapravo onda gleda, vreba razloge zbog kojih bi kupio i treći mobitel. Zar ne? Svašta se može dogoditi. Jer treba mi, evo, pojavila se prilika, onda samo neko opravdanje da bi čovjek skupljao stvari, nadajući se, sreći na taj način. Interesantno, u 16. poglavlju Bhagavad Gita Krišna u jednom od stihova kaže kako demonska osoba razmišlja na način: danas imam toliko, ali sutra ću imati još više. I porazio sam svoga neprijatelja, čak i kaže ubio sam ga i druge ću isto poraziti i onda će moja prevlast, snaga, moć, vlasništvo, kontrola narasti i onda ću biti još sretniji. Dakle, to je to vrzino kolo ili začarani krug, vraži krug, u koji zaista osoba može ući zbog pomračene svjesnosti u ovom materijalnom svijetu.
I na taj način zapravo živo biće ispašta. Vede nas, poučavaju, daju nam vrlo vrijednu informaciju da zapravo naša vječna priroda jest da se nesebično dajemo. Jedino na taj način možemo doživjeti tu istinsku avanturu, čarobnost i napokon ljubav. Jedino na taj način. To je strategija. Međutim, to je tajna čak i za one koji pokušavaju, da se na taj način izrazim, prakticirati život veda, život znanja, život predanosti, život ljubavi. To je tajna za veliku većinu ljudi. Vrlo mali broj ljudi je onaj broj koji su zaista ustrajni u toj avanturi da žele promijeniti svoje srce. U početku čovjek može imati nešto što se zove utsahamai, početni entuzijazam, koji zaista može biti početni i nakon 5 ili 10 godina, ako 15 čak i više, ako čovjek se ne odluči, ne, želim napraviti korak dalje. Jer u svakom trenutku mi možemo stati u svom duhovnom životu i u svakom trenutku mi možemo ponovo ući u taj začarani krug. To je uvijek dozvoljeno. Ok, ovdje Krišna kaže, Arjuni, ne brini, rodio si se s božanskim odlikama. I sada netko tko je onako malo možda nedovoljno upućen može smatrati, aha, ako se netko rodi s božanskim odlikama, to je to, to se ne može promijeniti. Evo Krišna kaže. Međutim, sve se može promijeniti. Vidimo da bhakte postaju onako pomračene osobe, demoni, primjer gorila Dvivida, a isto tako demonske osobe, odnosno pomračene osobe poput lovca Mrigarija ili Ratnakare koji je bio, Ratnakar je bio razbojnik, Ajamila je bio razbojnik, promijene se, jednostavno dožive katarzu uslijed utjecaja transcendentalnog sjaja, moćnog transcendentalnog sjaja, utjecaja Narade Munija, Krišne osobno ili u slučaju Ajamile, on je zaista imao neobičnu situaciju. Dakle, njegova situacija je bila ultra neobična. On je imao susret s Jama Dutama i Višnu Dutama i to u vrlo neobičnom trenutku, u trenutku smrti. To je zaista neobičan trenutak, neobična situacija i neobičan teatar, transcendentalni teatar, rekao bih, teatar nekih viših bića koja su imala čitavo poglavlje u Srimad Bhagavatam u razgovoru između Jama Duta i Višnu Duta. Oni se raspravljaju što su istinski religijski principi. Jama Dute su zapanjeni, sluge gospodara smrti, Jamarađe. Zašto su se sada tu Višnu Dute pojavili? I Višnu Dute im objašnjavaju onda para principe, više principe. I sve to Ajamila u trenutku smrti promatra. Što znači da je imao priliku vidjeti anđelska bića iz duhovnog svijeta, isto tako viša bića iz ove materijalne dimenzije postojanja koja su željela ga odvesti na jedno ružno mjesto kako bi mu zapravo dali pouku kako to izgleda kad se ono što činiš drugima događa na tvojoj koži. Međutim, zato što je u trenutku smrti izgovorio sveto ime Narayana, što je jedno od imena svevišnje božanske osobe, a zapravo uzviknuo je ime svoga sina. I sjetio se Narayane, Krišne, u trenutku smrti i jednostavno dogodio se takav neobičan zaplet, takav neobičan splet okolnosti. Jamadute su već došli, nisu oni znali da će on izgovoriti ime Narayana, niti su znali da je to nešto jako, jako bitno. Međutim, Višnu Dute koji su se isto tu pojavili, sluge gospodina Narayane, objasnili su Jamadutama da je to itekako bitno. Da je to presudno bitno, da je to daleko nadmoćno nad bilo čim, pa čak i nad svim tim vedskim uputama. I onda su oni imali razgovor pred njim i kada napokon je sve to stalo, kada je on došao k sebi, u jednom trenutku se pitao je li to bio san ili java, mada ono, bilo je vrlo jasno da to nije bio san, da je to bila java, jer napokon toga je ponukalo da se itekako ozbiljno posveti duhovnom životu i ostatak života je posvetio, u potpunosti se posvetio transcendentalnom znanju i predanosti svevišnje božanskoj osobi Krišni i napokon dostigao oslobođenja, ne samo oslobođenja, već i duhovni svijet, čistu ljubav prema Krišni. Tako da imamo te primjere gdje osobe koje su zaista dodirnule moralno, karakterno, samo dno ovog materijalnog postojanja, jedan od njih je Ajamila, on je na
pustio svoju prekrasnu mladu ženu, spetljao se s nekom drugom ženom koja je zapravo bila vrlo pomračenog karaktera i živio od pljačke, kockao, opijao se i prestrašno zapravo. Vrlo, vrlo, kako bih rekao, degradiran način života. Bio je razbojnik. Ratnakar isto bio razbojnik i onda ga je susreo Narada Muni i rekao mu, pa za koga ti to sve radiš? Ratnakar mu je rekao, pa za svoju ženu, za svoju djecu, ja ih jako volim. Pa oni vole tebe, pita Narada. Pa da, oni mene jako vole, oni me obožavaju. Naravno, njihovi razlozi su bili, Ratnakar je dobre pare donosio kući. Narada je rekao Ratnakaru, ajde odi pa ih pita je da li će netko htjeti s tobom podijeliti sve te griješne reakcije koje ćeš napokon dobiti prije ili kasnije. Sigurno hoće. I Ratnakar je otišao kući, međutim, žena i djeca su rekli, čuj, pare nam se sviđaju, ali karmičke reakcije tog odvratnog djelovanja koje ti činiš ne bismo mi primili na sebe. To ti riješi s višim instancama. A Ratnakar je bio tako razočaran, pa kako tako razmišlja i govori moja predivna i draga supruga i djeca isto tako. Znači, to je ta ljubav. I onda mu je Narada dao instrukciju da mantra sveto ime Rama, zapravo. Taj Ratnakar je bio toliko grešan da uopće nije mogao izgovoriti sveto ime Rama, koje znači Krišna koji je izvor sveg zadovoljstva i rezervoar beskrajnog uživanja, već je dovitljivi Narada mu rekao, ok, onda ti mantra i mara, što na sanskritu znači smrt. Mara, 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 rama, rama. I tako mara pretvorilo se u rama. I tako je Ratnakar mantrao mara, zapravo je mantrao rama. I pročistio se, postao sveta osoba. Tako da netko može čuti tu izjavu iz Bhagavad Gita. Aha, Krišna kaže, ne brini, rodio si se s božanskim odlikama. Da, Krišna govori da je to veliki aset, da je to velika prednost roditi se s božanskim odlikama, da je velika stvar već sada kultivirati božanske odlike zato što ćemo to ponijeti sa sobom već sutra, danas, u iduću egzistenciju, u iduću epizodu. Stoga, to je jako, jako dobar početak, veliko dobar početak. Sigurno bolje nego roditi se s demonskim odlikama, ali naravno u isto vrijeme Bhagavad Gita, širi kontekst, objašnjava da se sve može promijeniti. Tako da potrebno je imati neko duhovno vodstvo, napokon duhovnog učitelja, da bi osoba pravilno razumjela različite te izjave. Tako postoji jedna izjava u Bhagavad Giti gdje Krišna kaže Arjuni, evo sad sam ti sve to ispričao, a ti postupi kako želiš. Drugim riječima, Krišna nam uvijek daje slobodu izbora, s tim da mi možemo svoj izbor, svoju slobodu zloupotrijebiti. Da izaberemo put neznanja, put avidije, što znači neznanje. I onda je jedan čovjek komentirao, eto, Krišna je rekao, djeluj kako želiš, to je njegova konačna uputa. Tako da, interesantno je to koliko živo biće u ovom materijalnom svijetu ima potrebu da vara samoga sebe, isto tako i druge da zavlači u varanje. Stoga, to je naročito u ovoj materijalnoj dimenziji postojanja, to je itekako prisutno. Čak i na temelju Veda čovjek može dobiti Bhagavad Gitu, čitati ih, tko zna šta zaključiti. Čitajući Bhagavad Gitu, Bibliju, Kuran ili bilo koji drugi sveti spis. I to se događa u ovom materijalnom svijetu. Ljudi zaista imaju razno razne interpretacije. Danas sam čuo Hridayananda Goswami objašnjava kako su akademici, neki krug akademika, zaključili da je budizam, zapravo da su vede došle poslije budizma, naročito Bhagavad Gita, jer u Bhagavad Giti, ne znam u kojem poglavlju, se spominje na 2-3 mjesta riječ nirvana. A to kao dolazi iz budizma. I to je jako interesantno. Onda je Hridayananda Goswami postavio pitanje tim akademicima, budući da je to bilo na nekom simpoziju izrečeno. Ok, kaže, logički postoje tri opcije. Da riječ nirvana dolazi iz budizma do veda, druga opcija je da dolazi iz Bhagavad Gita ili iz veda do budizma, ili treća opcija da nije ni jedno od toga da je ta riječ došla iz nekog drugog izvora. I što je sad istina? Koji su nam podaci dostupni, koji su podaci relevantni da bismo mogli iznjedriti
Točan odgovor na ta pitanja. I naravno, nitko mu nije odgovorio na to pitanje, niti su znali odgovoriti. Međutim, dakle, čak i na osnovu Bhagavad Gita, ovo su samo neki od bezbrojnih primjera, naročito su slavni oni primjeri kada Mayavadi, što u prijevodu znači ljudi koji smatraju, jedno od objašnjenja, ljudi koji smatraju da Krišnino tijelo nije duhovno, da je ono materijalno ili da Krišna nema tijelo, uglavnom razne neobične interpretacije. Dakle, postoje brojne krive interpretacije vedskih spisa, jer materijalni svijet je mjesto neznanja, mjesto mraka, mjesto pomračenosti. Stoga, ako netko zaista nema veliku dozu iskrenosti, kako bih se izrazio, veliku odlučnost, veliku iskrenost, može zaista iz svog pomračenog uma izvući tko zna kakve zaključke, tko zna kakvu filozofiju, kakav sustav vrijednosti i na taj način biti u jako opasnoj situaciji. Evo, napokon, u ovim stihovima Bhagavad Gita možemo vidjeti što se zapravo događa kada netko razvija takve pomračene filozofske zaključke. Ajde, pročitati ću. Kaže Krišna u stihu 6. Opritim sine, u ovome svijetu postoje dvije vrste stvorenih bića. Jedna se nazivaju božanskim, a druga demonskim. Već sam ti opširno opisao božanske odlike, sada počuju o demonskim. Stih 7. Demonske osobe ne znaju što treba, a što ne treba činiti. Ne ponašaju se pravilno, niti su čiste i istinoljubive. Stih 8. Prema njima, ovaj svijet je nestvaran, bez temelja, bez Boga koji njime upravlja. Tvrde da je svijet tvorevina seksualne želje i da nema drugoga uzroka osim požude. Stih 9. Sljedeći takve zaključke, demonske izgubljene osobe bez inteligencije čine beskorisna, užasna djela namijenjena uništenju svijeta. Stih 10. Prihvaćajući utočište nezasitne požude obuzete taštinom ponosa i lažnog ugleda, obmanute demonske osobe uvijek su zakleto odane nečistim djelima, očarane prolaznim pojavama. Stihovi 11-12. Oni vjeruju da je glavna potreba ljudske civilizacije zadovoljavanje osjetila. Tako do kraja života osjećaju neizmjernu tjeskobu, zaplevši se u mrežu stotina tisuća želja, obuzeti požudom i srdžbom, nezakonitim sredstvima zgrču novac kako bi zadovoljili osjetila, ili preciznije rečeno kako bi pokušali zadovoljiti osjetila, zato što osjetila nije moguće zadovoljiti. Plamteća vatra, požude i pohlepe uvijek plamti, ono, samo divlja sve više i više i čini osobu nesretnom, nezadovoljnom. Stihovi 13-15. Kaže ovako, demonska osoba misli, danas imam toliko novca, i prema mojim planovima, u budućnosti steći ću još više. On je moj neprijatelj, ja sam ga ubio. Moji drugi neprijatelji također će biti ubijeni. Ja sam gospodar svega, ja sam uživatelj. Ja sam savršen, moćan i sretan. Najbogatiji sam čovjek, okružen plemičkom rodbinom. Nitko nije tako moćan i sretan kao ja. Vršit ću žrtvovanja, dat ću neku milostinju. Dakle, ja ću biti religiozan, doći ću pred oltar, u prvi red, sa najvećom svijećom za vrijeme božićnih blagdana ili nekih drugih svetkovina i na taj način, mislim, ono, božićnih, bilo kojih drugih blagdana. Pojavit ću se u hramu ili u crkvi ili u sinagogi ili u džami i na taj način. Dakle, može biti osoba čak i u hramu i biti prijevarna. Tako je obmanuta neznanjem. Sljedeći stih kaže, zbunjene raznim tjeskobama i sputane mrežom iluzije, postaju previše vezane za osjetilno uživanje i padaju u pakao, kaže Krišna. Stih 17. Samo zadovoljni i uvijek drski obmanuti bogatstvom, lažnim ugledom, ponekad ponosno vrše žrtvovanja, samo po imenu, ne sljedeći nikakva pravila i propise. Stih 18. Zbunjeni lažnim egom, snagom, ponosom, požudom i srdžbom, demoni zavide svevišnoj božanskoj osobi, koja se nalazi u njihovim tijelima i u tijelima drugih živih bića i ocrnjuju pravu religiju. Ah, ti demoni, jao, kako mi bakte, oni demoni, Krišna.
Naravno, ovo je sve relevantno za mene koji to čitam, zato što smisao i cilj prije svega duhovnog života je pročišćenje srca. I svatko od nas može sam sa sobom iskreno sebi priznati za početak koliko je spreman zapravo djelovati ponizno, trpeljivo, odavati poštovanje drugima i nikada ne očekivati poštovanje za sebe. To je uvijek testna situacija, odnosno testne upute treće strofe Šri Šikšaštake, Trinada Pisu Ničana, kultni stih koji je izrekao Šri Čaitanja Mahaprabhu. Dakle, ona osoba koja zaista ozbiljno prakticira duhovni život, ta strofa je presudno bitna. To je lakmus gdje mi zapravo jesmo u duhovnom životu. Jer ako zaista tu ne, kako se kaže, ako zaista ono dlijetom i čekićem ne pokušamo vrlo ozbiljno skinuti kamenje, okovano srce kamenom ili čelikom, ako se tu zaista ne ulaže veliki napor, odlučnost i iskrenost zaista trebaju biti veliki, onda možemo prepoznati kako um djeluje na način da se vrlo lako možemo zaplesti u razgovore, tražeći greške u drugima, u drugim baktama, u drugim živim bićima. To znači da nema uopće razumijevanja te strofe. Ili kako možemo biti zavidni, to se isto događa, zar ne, čak i u društvu bakte. Zbog čega? Zato što smo milijunima života u ovom materijalnom svijetu i to je osnovni princip materijalnog postojanja. Pokušavati se osloboditi zavisti nije nešto što je, kako bih rekao, proces je moćan, ali u isto vrijeme ta odlučnost zaista mora biti snažna. Nama je zaista potreban transcendentalni utjecaj svetih spisa koje se ne razlikuju od Krišne. Dakle, nama zaista treba ta svjetlost, ta moć transcendencije kako bi se dogodila ta promjena srca, kako bismo uopće imali taj zamah, tu odlučnost, tu iskrenost, da se zaista time pozabavimo. Jer životne okolnosti nas nekad uistinu suočavaju s time da zavist izviri iz srca. I ako u tom trenutku osoba ne prepoznaje, jao, to je zavist, to je zapravo moja prilika da sada napravim iskorak, da pokušam razumjeti, voljeti, služiti tu osobu i na taj način napraviti nešto, neki korak po pitanju te problematike. Zavist je problem, jer u duhovnom svijetu zavisti nema. U duhovnom svijetu nema sebičnosti u smislu pohlepe, požude, nema materijalne mržnje, nema materijalnog gnjeva. Ako zaista želimo biti stanovnik duhovnog svijeta, na početku je spomenuto ovog predavanja, onda je potrebno imati božanske odlike, duhovne odlike. Stoga, ako prakticiramo duhovni život, a u isto vrijeme ta zavist ostaje u srcu, onda se vrtimo u začaranom krugu. Onda se vrtimo u tom vrzinom kolu. Međutim, to je stvarnost. Vrlo rijetke osobe u ovom materijalnom svijetu prakticiraju duhovni život, a među njima su još daleko, daleko rjeđe one osobe koje vrlo iskreno se žele osloboditi zavisti, koje zaista žele biti duhovne. To je nešto toliko rijetko u ovom materijalnom svijetu da od toga rijeđeg nema. Jednostavno, to je stvarnost materijalnog postojanja. Tako je lako uljuljkati se, tako je lako zaboraviti što je zapravo smisao i cilj duhovnog života. Tako je lako odustati od pročišćenja srca. Ali bez toga nema dalje. Mi možemo doći do nekog nivoa ništa, što znači na sanskritu postojanost, zatim kako ide dalje nešto, asakti, privrženost, pa kako ide dalje, ono ima još, o Bože, uglavnom nakon tog nečega dolazi bava, pa prema, ali sad se ne mogu sjetiti. Uglavnom, mogu se dogoditi čak neke emocije, ali rečeno je da čak i na nivou bave mogu biti neki tragovi anarti, zavisti. To se isto događa u srcu, na taj način zapravo funkcionira ova materijalna energija. Tako da odustati od toga nikako nije povoljno. Ali ona osoba koja je odlučna i iskrena u tome da zaista se želi osloboditi zavisti,
U isto vrijeme možemo razumjeti da je to kao da kažemo da se ta osoba želi osloboditi lažnog ega, zato što ako lažnog ega nema, nema ni zavisti. Međutim, gdje god je zavist, prisutan je lažni ego. Gdje god je prisutan lažni ego, tu je prisutna zavist. Gdje god postoji neka želja za uživanjem obilja Boga u ovom materijalnom svijetu, neka sebična želja, automatski u istom paket aranžmanu dolazi i zavist. Tako da onaj tko razumije sve te istine predstavljene u Vedama, vrlo ozbiljno se želi pozabaviti time i shvaća da je zapravo to glavni cilj, glavna privilegija, najveća mogućnost, zapravo jedina moguća mogućnost u ovom rijetkom ljudskom obliku života. Mačke, pesi, ne razmišljaju o tome. I pesi isto znaju biti zavidni, zar ne? Kad sam bio dijete, kad smo bili, ne znam, negdje gdje ljudi imaju pese, ja nisam imao. Imao sam neko kratko vrijeme. Uglavnom da, onda ono, pes je bio nešto pokazao u ljubomoru zbog toga što je pažnja bila poklonjena nekom drugom pesu i tako dalje. I kada je taj vlasnik psa komentirao kako je Floki ljubomoran, meni to bilo onako fascinantno otkrovenje. Pas ljubomoran, kako to može biti? Uglavnom, tad sam shvatio, pa da, zanimljivo, i psi su ljubomorni, zavidni i tako dalje. Mačke isto tako. Ima na YouTube-u ti videi gdje žena prije nego što će ući u kuću podraga neku drugu mačku vani i onda namjerno to napravi da snime reakciju ove mačke njezine u kući. I onda kada uđe u kuću, onda s istom tom rukom želi podragati svoju mačku, a ova poludi totalno, onako, poludi, zašto? Jer osjeća na njezinoj ruci miris te mačke izvana, one vrlo dobro prepoznaju mirise. I onda poludi totalno, uopće ono, ne želi komunicirati sa svojom gazdaricom, kako god, vlasnicom. Dakle, na taj način funkcionira materijalni svijet i zavist i zloba i sve ostalo se nalazi primarno u životinskom carstvu. Međutim, ljudski oblik života služi ponajprije tome da čovjek shvati, hej, pa sad imam priliku da se toga oslobodim, sad imam priliku da se toga izliječim. Stoga Vede se isto tako uspoređuju s lijekom. Bava u šradrač, čotra, manobi ramat, kaže Šrimad Bhagavatam. Ovo je lijek. Bhaktivinoda Thakur kaže, eneči aušodi maja naši baro lagi, hari nama maha mantra lao tumi magi. U prevodu, sada si dobio ovaj božanski lijek, uzmi ga i svim svojim srcem primijeni u svom životu taj božanski lijek. Stoga, eto, za nas je, kako bih rekao, dana nam je ta velika mogućnost da se bavimo tim unutarnjim životom, ponajprije sobom. I naravno, za to je potrebno imati jednu vrlo, vrlo posebnu inteligenciju, drugačiju inteligenciju, inteligenciju koja nije materijalna, inteligenciju koja je zaista duhovna, koja dolazi od Krišne. I ta inteligencija dolazi onda kada osoba predano s ljubavlju pokušava nešto učiniti za Bhakte i Krišnu. Krišna kaže, tečam satata yuktanam, bhajatam priti purvakam. Dakle, to nije knjiško znanje. Netko može sjesti nad ovim knjigama, ja mogu sjesti nad ovim knjigama da se izrazim u prvom licu jednine i čitati ih, čitati, čitati, a šta sam primijenio od toga? Mora postojati neki dobar balans, neki intenzitet, neki ucahan, neki entuzijazam, neka energičnost u tom predavanju da bi osoba zaista došla do te inteligencije, da bi se dogodila ta čorolija, čarolija koja će priplaviti naše srce, ta odlučnost koja je zaista transcendentalna odlučnost, koja će nam dati takvu inspiraciju, takav zamah da ćemo biti spremni učiniti zbog Krišne sve, pa čak ostaviti zavist, pa čak ostaviti lažni ego. To je moć transcendentalnog znanja, to je moć Prabhupade, njegovog utjecaja. Dakle, Narada Muni je promijenio srce Mrigarija. Narada Muni je na koga još utjecao? On ima masu učenika u Bhagavatamu, onda Ratnakar isto tako spomenuo sam. Međutim, Prabhupada je došao na zapad i mlečama i javanama, ljudima koji jedu neobične stvari, dao znanje i ono, počeo od tih ljudi raditi vašnave, raditi bhakte. To je neobičan utjecaj, neobična moć Prabhupada i te knjige su toliko posebne.
Zato što zaista mogu nam dati taj veliki dar da čovjek se oslobodi iluzije materijalnog postojanja i da ima susret s Krišnom. To nije nešto neobično, to nije nešto, pardon, to nije nešto obično. To je nešto vrlo neobično. Stoga ona osoba koja nije neobična ne može promijeniti stanje svoga srca, ne može napustiti zavist. Može čak ući u neki začarani krug kritiziranja neke osobe 10, 15, 20 godina mrzeći nekoga bez veze gubiti vremena, neke totalno, totalno ono, sporedne stvari. Naravno, sve su stvari važne u nekom smislu, ali hoću reći u kontekstu da nema tog pravilnog balansa zapravo da se ponajprije bavimo sa sobom i pročišćavamo svoje srce, uspostavljamo odnos s Krišnom. A svatko može bolje, zar ne? Ako iskreno se zapitamo, uvijek možemo bolje. Staviti na papir plan, ok, kako će izgledati moj sutrašnji dan ili idućih 7 dana, što mogu napraviti bolje, kako da ne ponavljam iste greške, kako da me ne zavuku u neke ono besmislene razgovore, što kaže se Činandana s vami, u neke kuloare gdje se skupljaju Hare Krishna penzioneri. Hare Krishna penzioneri i onako, nema cilja, nema energije, nema entuzijazma, nego nešto pričamo eventualno. Polu o politici, polu o nekim kao prošlim vremenima kako je to bilo, uz dobru picu i tako dalje. Međutim, iskreno rečeno, to zapravo nekako čini mi se i nije najbolja opcija za nekoga koji je transcendentalni avanturista, koji zaista želi živjeti taj život čarolije i ljubavi, koji zaista želi imati taj čaroban dodir s Krišnom. Mislim, to ponajprije govorim sebi, a onda evo i vama. Zaista ne želim živjeti takav život. Želim ono, povećati intenzitet, želim nešto napraviti sa sobom. Napraviti neki dobar plan kako bi se zaista dogodilo pročišćenje srca. Napokon, Krišna vrlo je svjestan svega što mi jesmo, duboko u srcu. Njega ne možemo prevariti. I ako smo entuzijastični da napravimo neku promjenu, da zaista poradimo na pročišćenju srca, da zaista pokušamo nadići zavist i djelujemo konstruktivno, da pokušamo djelovati konstruktivno i s ljubavlju, Krišna uzvraća. Jeja ta mam prapadjante, Krišna kaže u Bhagavad Gita. Kako mi se netko preda, tako ga nagrađujem, svatko slijedi moj put u svakom pogledu, o pritni sine. Stoga, naročito Krišna je jako, jako senzitivan, jako inteligentan, jako pametan. I on uzvraća kada vidi da netko ima takvu vrstu stava, takvo nastojanje. I to je ono što zapravo je nama potrebno u životu, suvišno je reći. To je nešto zaista, to je ta čarolija koja je moguća u ovom rijetkom ljudskom obliku života. Neki dan sam imao dobar val što se tiče Krišna Kata u prijevodu razgovora o Krišni, neki telefonski razgovori, dobro mantranje, bilo je neka dobra služba. Baš me ponio neki dobar val. I kako sam dolje u toj prostoriji imao neki kauč, onda sam zalegao malo da odmorim. I pored tog kauča, pored glave, je jedna prekrasna, velika Krišnina slika. I gledajući u tu sliku, vidio sam kako onako, kao da sjaj. Pitao sam se, čekaj, pa kako sad sjaj, je li to neka, dolazi, kako bih rekao, svjetlost iz kuhinje, iz nekog izvora. Međutim, bilo mi je jako privlačno vidjeti Krišnu na toj slici i svjesnost je bila tako nekako usredotočena na tu njegovu posebnost i ljepotu, da mi se u srcu pojavila emocija. Krišna je stvaran, Krišna je tu, prisutan je on i u ovoj slici. I bio sam jako sretan. Gledao sam tu sliku i mislio sam, ajme, pa evo, kao možda neki tračak privlačnosti prema Krišni. I onda kasnije kad sam mantrao, pokušavao sam se sjetiti zapravo tog lijepog iskustva, inspirativnog iskustva. I to nas takvi doživljaj neki u životu nas mogu povezati sa mantranjem Hare Krishna ili sa čitanjem ili sa službom na jedan sasvim drugačiji način kada se dogodi takav neki trenutak gdje Krishna nam daje onako neki, rekao bih ovako, neku sumnju da to nije bez veze, da je to nešto posebno. Barem neku sumnju
Ne, barem nešto, o, pa ovo nije obično, ovo je nešto posebno. Okej. Ja bih tu stao. A, 19.50, zanimljivo. Svaki put stanem tu negdje na 19.50, 19.52. Da vidim nešto ste pisali. Evo, pročitat ću. Kaže ovako, Marino, Madhusudana, Prabhu iz Opatije, naš novo inicirani bhakta. Hare Krishna, Jadranka Rajs. E, okej, idem ja uključiti ovo drugo, jer ovdje ovaj skače mobitel. Sad ću ja to za čas u sekundi. Evo ga, dolazi, eto je. Pet, četiri, tri, dva, okej. Evo ga, komentari četiri. Da vidimo. Nikola Narayan, Hare Krishna, pozdravljam, hvala. Gospođa Jadranka, prije 5000 godina Šri Krishna je na zemlji ubio bezbroj demona. Može li nam Krishna ikako pomoći da se riješimo korone? Velikog demona današnjice. Ili to moramo riješiti sami? Okej. Aha, tu je već neki odgovor. A neću čitati odgovor, pokušat ću prvo dati svoj odgovor. Kaže ovako, dakle, pa da, prije 5000 godina Šri Krišna je na zemlji bio prisutan i Krišna je jedna od njegovih odlika, jeste da je Krišna sve povoljan, stoga kada je Krišna osobno prisutan, onda je ta povoljnost intenzivirana. Međutim, Krišna je uvijek na neki način prisutan na ovoj planeti Zemlji. Prisutan je trenutno u obliku svetoga imena. Dakle, gdje god se pjeva sveto ime gospodina Krišne ili sveto ime gospodina, bilo da se radi o imenu Jahve, Allah, zatim, kako ide, El Shaddai i u judaističkoj tradiciji, Adonai ili Rama, Višnu i tako dalje. Dakle, sve to sve povoljno. Krišna je prisutan gdje god se iskreno pjeva njegovo sveto ime. Zatim, Krišna je prisutan u obliku veda, vedske upute. Kada osoba primjenjuje u svom životu, Krišna, princip Krišne, donosi svu povoljnost. Šrila Prabhupada je znao reći da nema ovog pokreta gospodina Čeitanja i pjevanja svetih imena gospodina, da bi ovaj planet već i sada nije lako, ono, jako je neobična situacija, ali bez toga bi bilo daleko, daleko gore. Tako da je Krišna prisutan i ta povoljnost Krišnine prisutnosti se jako, jako osjeća i ublažava čitavu ovu nezgodnu situaciju. A što se tiče korone, velikog demona današnjice, ili to moramo riješiti sami, pa materijalni svijet napokon i bijede koje dolaze u materijalnom svijetu isto imaju svoju svrhu. Na primjer, u slučaju, šta znam, recimo tog jednog dakše koji se spominje u četvrtom pjevanju Šrimad Bhagavatama. On je ušao u neko ludo stanje uma, pomračenosti, pa je kritizirao Šivu. A Šiva na sanskritu znači sve povoljan. Dakle, Šiva je zaista sve povoljno anđelsko biće, kršćanskim terminom, arhanđel, više anđelsko biće. I dakše je bio toliko nešto zavidan, pomračen, da je kritizirao Šivu i nikako nije stajao u tome. I onda je dodirnuo dno, dodirnuo je samo dno te, kako bih rekao, ludila. I onda je dogodila se reakcija na sve to što je činio, koja je bila vrlo bolna, vrlo neobična. I onda je došao k sebi. Tako da, s jedne strane, Krišnina povoljnost je prisutna, njegova prisutnost u obliku svetog imena, ili kad je on osobno prisutan, ili u vidu svetih spisa koji se ne razlikuju od Krišne, kao što je, na primjer, Bhagavad Gita, Šrimad Bhagavatam, zatim Krišnini bhakte, Tirti Kurvanti, Tirtani, rečeno je u prvom pjevanju Šrimad Bhagavatama, da sve te osobe nose svevišnju božansku osobu u svome srcu. Samim time nose i to transcendentalno znanje, tu transcendentalnu svjesnost, tu transcendentalnu moć. Zato je Narada Muni utjecao na taj način i na Mrigarija i na Ratnakara i na mnoge druge. Krišna osobno je na mnoge utjecao. Arjuni je izgovorio Bhagavad Gitu. Čaitanja Mahaprabhu je svojim transcendentalnim sjajem i utjecajem obratio, da tako kažem, Sarvabhaumu Bhattacharyu, koji je bio jako, jako staunch, kako se to prevodi,
koji je bio jako utvrđen u svom impersonalističkom poimanju apsolutne istine. Zatim isto tako je utjecao svojim transcendentalnim sjajem i utjecajem znanjem na Prakašanandu Sarasvatija, koji je bio Majavadi, što je najgora opcija što se tiče postojanja u materijalnom svijetu. Ne može biti gore od toga. Osoba ima kao znanje, ali zapravo živi u neznanju. U 12. mantri Šri Upanišade rečeno je da onaj koji napreduje na putu takozvanog znanja odlazi u najtamniji predio neznanja, da je to gore od čistoga neznanja, da je ovo takozvano znanje, znanje koje je iluzorno, a na temelju Veda, je zapravo na eksponent neki, na eksponencijalno ono, ludo, luda priča. Tako da Prakašananda Sarasvati sa svojom Majavada filozofijom je bio zaista na mračnom putu. Međutim, svojim transcendentalnim utjecajem, Čaitanja Mahaprabhu, je donio život, svjetlost, duhovni život u njegovo srce. I na taj način, zapravo svima nama je potreban taj utjecaj, to je presudno bitno za razumjeti. Nama je potreban taj utjecaj, te upute, ta transcendentalna prisutnost Narade Munija, Prabhupade, Krišne. To je nama potrebno u našim životima. Kao što nam je potreban zrak, voda, još potrebnije, zato što zrak i voda hrane ovo materijalno tijelo i žitarice. Međutim, dušu, samu dušu hrani transcendentalno znanje, bez toga ne ide. Stoga kolika je tek potreba za tim transcendentalnim znanjem. Daleko, daleko, to je transcendentalna potreba. Stoga nama je potreban taj lijek, taj utjecaj, jer kako ćemo se izliječiti od Ratnakara, Mrigarija, Duryodhane i ostalih demonskih utjecaja u našem srcu, koji isto tako prijete i postoje. Bez lijeka ne ide. Potreban je lijek, nama je potreban taj utjecaj. Stoga što se tiče vašeg pitanja, poanta je u tome da korona s jedne strane u materijalnoj dimenziji postojanja nam pomaže da prepoznamo stvarnost ovoga svijeta. Mi, jednostavno, materijalni svijet znači svijet bijeda. Rođenje, bolest, starost i smrt. Rođenje, starost i smrt nikada se neće promijeniti. To će uvijek biti koliko god da netko bio duhovna osoba. Što se tiče bolesti, Krišna isto daje znanje. U Bhagavad Giti Krišna kaže, ja sam ljekovita biljka. Dakle, Krišna kaže da taj princip lijeka koji je prisutan u ovom materijalnom svijetu u biljkama dolazi od njega. Ne dolazi od Big Farme. To dolazi od Krišne koji je dao lijek u svim biljkama. Tako da, ako bismo zaista imali vedsku civilizaciju, tu bi onda bili, kako se to kaže, vajdje, učeni ljekari koji bi nam dali biljke i sve bi se to riješilo. Dakle, u civilizaciji znanja, u civilizaciji Veda, svi problemi su umanjeni, jako. Međutim, kada je to odsutno, onda ne možemo očekivati da će baš sve biti bajno i sve povoljno i lako. Naravno, sve ima svoje. Dakle, u toj vedskoj civilizaciji život je puno, puno jednostavniji, puno lakši. O tome govore brojne priče iz Veda, kako ona ide ta priča. Otac Akrure se zvao Šopalka i on se smatrao nešto posebno opunomoćenim na način da gdje god se nalazi da je tamo zapravo bilo ugodno živjeti. I onda zbog toga su građani mislili da isto tako nije povoljno da Akrura ode, njegov sin iz grada, zato što kao je naslijedio tu moć. Tako nekako ide priča. Uglavnom, ljudi koji su imali znanje shvaćali su da prisutnost svetih osoba i svetog znanja i slijeđanje tih istih uputa u nekoj državi donosi svu povoljnost. Onda nema tog tsunamija karmičkih reakcija. Međutim, kada toga nema, onda tsunami karmičkih reakcija dolazi kroz razne poštare i dostavljače u različitim oblicima. Paketi dolaze, kao što je ta korona. Tako da možemo to smatrati demonom, ali isto tako možemo gledati to, ono, razmatrati da li je to blagoslov ili je to, kako se kaže, prokletstvo. Naravno, želimo se izliječiti, želimo imati zdravo tijelo, ne želim biti sad neki, normalno, da ispadne da nešto pričam fanatik. Ali, gledano iz perspektive Veda, to je jako, jako ublažena verzija zapravo to s koronom, što se događa na planeti Zemlji, s obzirom da trenutno na planeti Zemlji dnevno se ubije milijun krava, na primjer, i desetine, jesi tako kaže, deseci milijuna drugih životinja i
riba, pa čak i drveće se posjeće bespotrebno. Tako da, može li nam Krišna ikako pomoći da se riješimo korone? Može, ako pjevamo sveta imena Krišne i ako uzdižemo svoju svjesnost i ako drugima damo svjesnost Krišne, sigurno da ćemo riješiti i koronu puno lakše. Na primjer, u Kalkati prije ne znam koliko godina, ili u New Deliju, sad nisam siguran, i možda i u Bombaju. Uglavnom, vladala je kuga neka i onda je jedan sveti čovjek odlučio da organizira pjevanje svetih imena. Naokolo je išao sa svojom ekipom i u nekih 7 dana se sve više i više povećavao taj entuzijazam kod ljudi da pjevaju sveta imena Boga i nakon 7 dana ili 2 tjedna u potpunosti je nestala ta pošast. Na drugom jednom mjestu nije bilo kiše godinama i onda su bakte pjevali nešto 4 ili 5 dana pjevali su Harinamu, sveta imena gospodina Krišne. 4-5 dana su pjevali po cijele dane i po cijele noći i došli su oblaci i jedna poplava je bila sve opća. Ljudi nisu mogli vjerovati kako je to moguće. Nakon 3 ili 4 godine što nije bilo kapi kiše. Tako da, u svakom slučaju, Krišna je sve povoljan. Materijalno isto, duhovno i tekako, naročito duhovno. Sigurno da nam može pomoći ako se isto tako mi potrudimo. Neko zna nekad komentirati sve do Krišne. Što će biti s iskonom sve do Krišne? Pročitao sam taj komentar. Pa nije samo do njega. Ovisi nešto i o nama. Možda čak i puno ovisi o nama. Krišna reciprocira. Da vidimo što to kaže. Virus bi više bio karmička reakcija. Demoni označavaju određene mane. Točno. Janko, Hare Krišna, Hare Krišna. Jašasvini Jurković gleda Hare Krišna, a Jadranka Hare Krišna. Evo, to je to. Dragi bakte, Hare Rama, Hare Krišna, puno vam hvala na vašem dragocjenom vremenu, pažnji. Eto, koji je danas dan, ponedjeljak. To je to za danas. Sutra je Sundarananda i tema je Bhagavad Gita. Tema Bhagavad Gita je predavanje u 19 sati. Čujemo se, vidimo se. Hare Krishna.